Pa sad su to počeli puno opširnije nego što sam ja to najavio. O tome su počeli pisati određeni mediji. Rade sigurno na tome, što ne znači da će u ovom trenutku ići u taj konačni udar i obračun s Plenkovićem, ali rekao sam da se nitko od nas ne treba čuditi i neće se čuditi kada Jandrokovića vide iza leđa nekog drugog predsjednika HDZ-a. Ali nije Andrej Plenković problem je ta cjelokupna korumpirana struktura koju treba maknuti s vlasti. Vidim da danas određeni mediji pišu o nekakvom antikorupcijskom savezu. U antikorupcijskom savezu ne mogu biti oni koji imaju iste modele ponašanja kakve ima Hrvatska demokratska zajednica i MOST će sigurno u vremenu, našalio sam se sad gore, imamo raspravu o kaznionicama o stanju u našim kaznionicama, u našim zatvorima i rekao sam da smo mi vrlo vjerojatno jedina opcija koja ne može iz osobnog iskustva svjedočiti kakvo je stanje u našim kaznionicama, u pritvorima i tako dalje. Pa sam pitao kolege i s lijeve i desne strane imaju li oni nekakvih informacija koje bi želili sa mnom podijeliti da mogu sudjelovati u raspravi, jer evo nemamo nikoga da iz osobnog iskustva o tome posvjedoči. Dok i SDP i HDZ imaju takve, vidjeli smo nedavno presudu Marini Lovrić-Merzel, znamo da ni SDP nije imun na tu korupciju. Ja mislim da je vrijeme za nove snage i MOST će u ovom vremenu koji dolazi biti pokretačka snaga u borbi protiv korupcije. Pa gledajte, predugo sam ja ovdje, iako sam relativno mlad, 40 godina, ali 5 godina, više od 5 godina na ovoj nacionalnoj sceni, od 2015. u Saboru nešto kraće i imam određene informacije. U ostalom, predsjednik sam antikorupcijskog vijeća, ljudi mi se konstantno obraćaju i govore što se događa. Jako je važno što se događa u HDZ-u, jer HDZ je pustio svoje pipke i ušao u gotovo sve sfere i institucija, a i javnog života. Tako da dobro znam što se tamo događa. Pa nisam mogao biti konkretniji. Dakle, rekao sam da ministar unutarnjih poslova i predsjednik Sabora su u sukobu s Andrejom Plenkovićem. Dakle, prvi sam izašao s tom informacijom, onda su mediji počeli o tome pisati. Tako da su HDZ-u... Pa sad same detalje, ne znam i što je dovelo do zahlađenja tih odnosa, to samo oni znaju, ali nisu u dobrim odnosima. Sad je bilo malo pomirenje, ovo u Karlovcu, vrlo vjerojatno su procijenili da sada nije adekvatno vrijeme za ići u konačni obračun, ali taj konačan obračun će sigurno doći.